želimo istaknuti je da Hrvatska prema međunarodno usporedivim podacima ima i dalje relativno nisku profitabilnost. Zapravo smo u nestalnoj skupini od šest najmanje profitabilnih ekonomija u EU. Znamo isto tako da niska profitabilnost u sebe veže, odnosno često je posljedica isto tako niskih investicija, pogotovo onih u istraživanja i razvoj. Niz je uzroka za niske profitabilnosti i produktivnosti, među kojima želimo ponoviti naše dobro poznate teze, a to je da imamo relativno visoko porezno opterećenje, pogotovo kada pričamo o potrošnim porezima i o davanjima i kada pričamo i o jednostavnosti poslovanja u Hrvatskoj, koje je i dalje opterećeno relativno velikim brojem nameta. Također bismo je povezali i sa efikasnošću pravosuđa. Naime, prema istraživanju Svjetske banke, zapravo je produktivnost jako dobro korelirana sa efikasnim pravosuđem. Ono što bih još htio reći u prilog ovoj raspravi, dakle u pogledu cijena hrane, treba reći da je Hrvatska lani značajno povećala trgovinski deficit upravo u rodnoj razmjeni sa prehrambenim proizvodima, pićima i sa duhanskim proizvodima. On je od prilike više 56% u odnosu na prethodni petogodišnji prosjek. Dakle, pričamo o 1.700.000.000 eura u odnosu na stabilan petogodišnji prosjek od oko 1.000.000.000 eura. Dakle, ono što vidimo da je Hrvatska je u prethodnom trogodišnjem razdoblju po prvi puta zapravo premašila prema rastu produktivnosti prosjek istoka Europe. I to je neki smjer koji bi Hrvatska trebala nastaviti ako bi pričali o održivim rješenjima za obuzdavanje rasta cijena. Mi smo analizirali 30 najvećih trgovačkih lanaca u segmentu maloprodaje hrane i pića po prihodima iz 2021. godine, jer u trenutku početka izrade ove prezentacije nismo imali sve brojeve za 2022. godinu. Klasificirali smo ih u ovoj analizi u nekoliko različitih grupa. Jedna grupa su nacionalni, druga grupa su regionalni, onda imamo strani i domaći, onda imamo neke podskupine poput ove koje mi zovemo izvorno strani, dakle koji su došli ovdje kao strani lanci i nisu preuzeti od strane nikoga, a imamo one koji su bili domaći i preuzeti su u međuvremenu. Kao uzročnik inflacije se ne spominje ili vrlo ograničeno spominje količina natiskanog novca. Ovaj ovdje čart manifestira što se dogodilo u Americi tijekom zadnjih 40 godina, dakle do pojave COVID-a. Plava linija pokazuje kolika je količina novčane mase kao postupak BDP-a, a crvena linija pokazuje kako je kretanje indeksa potrošačkih cijena. Nešto mi je onaj dobro od 2020. Druga su vlasnici, ono sa dividendi. Sad zašto je ovo ovdje pitan? Zato što u javnom prostoru se cijelo vrijeme govori kupci versus trgovci. Ko su trgovci? Ko su točno trgovci? U ovom kontekstu smo mi pretpostavili da su trgovci i vlasnici. Pogledajte što pokazuju brojevi za 5 godina. 32,5 milijarde eura je iz hrvatskih top 30 trgovačkih lanaca distribuirano dionicima.